Intel iz Mesta. Da, da hvala. Pa prije svega ja bih rekao, pošto sam rođen u ovome selu Gornja Lupljanca i prepoznao sam prirodne ljepote ovoga sela, imamo jednu rečicu Lupljancu koja izvire ovdje, čak i snabdijevamo grad vodom sa ovoga područja. Imamo jedno izvorište koje je staro 120 godina, koje je jedno od najstarijih izvorišta možda i u Bosni i Hercegovini, da li je treće po starinu. Tako, pošto poznajem ovaj kraj i vidio sam da ima potencijala za razvoj seoskog turizma. I naslijedio sam od oca ovdje imanje, tu dokupio, tako da imam sad negdje ovdje oko 60 duluma zemlje, što šume. I počeo sam nešto ovdje, sve ja sam vlasnik ovoga kompleksa ovdje, ali vidio sam da su to prepoznali drugi ljudi, da prepoznali su ovdje i prodao sam negdje oko 23 placa ovdje na ovoj lokaciji. Tako da će ovo biti jedno vikend naselje koji će možda i drugi da prepoznaju. Tako da za sada računamo da će se to i proširivati i nadam se da će biti jedno lijepo vikend naselje. S čime raspolaže ovo vikend naselje prirodnim ljepotama? Pa raspolaže, imamo mi tu i kulturna i historijska dobra. Kao prvo, imamo tu crpilište, taj vodozahvat koji je još radila Austro-Ugarska. Objekat je od historijskog značaja. Imamo tu ambarne koje su stare možda i preko 500 godina. Mnogi i najstariji se ne mogu da se sjećaju zašto su služile, ko je pravio, šta je, ali ima nagađanja da je to bilo za usprem hrane, za ovo, za ono, šta ja znam, razna su tu priče i nagađanja, ali eto, te naše prirodne ljepote mislim da su interesantne i za nas, a i za mnoge turiste koji bi dolazili ovdje na naš teren, na ovo naše područje. Tako da planiram ja ovdje da okupim te naše ljude koji su zainteresovani, koji vole te prirodne ljepote, koji uživaju u tome, koji znaju koliko vrijede ovi naš kraj ovdje. Sami kompleks ima znači od prirodnih ljepota, pored ovoga što ste nabrojali, ima još izvorsku vodu? Pa imamo čistu vodu, prirodnu izvorsku vodu, koja evo može i da se pije na ovome potočiću, ali izvor je nedaleko odavde 300 metara, znači da je to, vidjeli ste možda i ovdje, pojavili se i rakov, mnogi mjesta kažu gdje ima rakova, da je to čista voda, da se smije piti. Napravio sam ovu vodencu. Prije neki 50-ak godina ovdje je bilo neki 30-ak vodenica na ovoj rečici Lupljanc. I to je vremeno kad je struja došla ovdje, te vodence su pomalo nestajale. Tako da sam ja odlučio da napravim jednu vodencu, malo da se i ta omladna vidi kako je to nekad narod na ovim terenima živio i dok nije bilo struje da je se ovdje moglo živjeti i rad na ovim terenima. A dolaze tu godine?